cijela noć i pol mjeseca. Evo vidiš ti dokaz. Jer sam ja među pčelama potpuno go, znojan, mokan, prljav. Smrdim sad. Ali nijedna ne ujeda. Znači kad ima unosa, kad ima nektara, one nisu ljute. A još vamo. Da nije varka, jel? Da nije kojim slučajem varka. E, moji pčelari, jesu li ljute pčele na vrijezku? Šta biste rekli sad? Evo me. Evo me, vidite. Ispred leta. Ti snimio, Srđa? Snim da je tamo prikus. I pogledaj vagu. Evo, brate, dokaz. Evo dokaz, ovdje nijedna neće biti. Ujedam. Ne, još ni jedna nije. Hajde, vrati me sad jednom. Evo, interneta. Još i vjetar duva malo. Jebi je, jebi je, ja umutim što je sigurno. Dobro. Sada vidi vagu.